OHR traži transparentnost po pitanju imovine koju je platio svaki građanin ove zemlje, ističu u priopćenju, precizirajući da se popis državne imovine mora izvršiti prije sastanka Vijeća za provedbu mira u novembru. Činjenica koje su svi svjesni jeste da radna skupina za izradu popisa imovine neće završiti posao do utvrđenog roka 30. septembra. Radna grupa oformljena od Vijeća ministara ne može se dogovoriti oko metodologije potpisa, te gotovo sigurno neće završiti posao do kraja narednog mjeseca, tvrdi predsjednik Komisije za popis državne imovine Zvonimir Kutleša. U ovom poslu, kaže, politici nema mjesta. Jednostavno je trebalo pristupiti tehničkom dijelu popisa, popisati to što je odlukom već utvrđeno. Ja stvarno ne mogu razumjeti zašto se u taj tehnički dio posla na popisu državne imovine unosi politika uopće. Da popis neće tako lako ići, govori i prebacivanje krivnje s jednih na druge. Postoji konstantna opstrukcija, ne samo u radnoj grupi za popis, nego i Komisiji za državnu imovinu. Od strane najvećeg broja članova Federacije Bosne i Hercegovine i zajedničke institucije. Jednostavno, stičete utisak da imaju za cilj da se ništa ne možemo dogovoriti. August Jančić, član komisije, smatra da posao treba prepustiti stručnjacima. Ne želi ističe komentirati optužbe iz Republike Srpske. Zamjenik ministra financija i trezora Bosne i Hercegovine Fuad Kasumović za nerješavanje jednog od uvjeta za evropske integracije krivca vidi u Vijeću ministara. Zaista su prouzrokovali oni koji, kako kaže, drže državnu imovinu. Oni su htjeli da to podijele bez popisa, tako da se i ne zna šta se dijeli, da bi se prikrio kriminal koji se radi, i zato gospodin Špirić i ostali žele da ovo pitanje još 10 godina ostaje otvoreno, jednostavno da se sve pobriše i da nema ništa. I dok se ništa ne radi, a samo optužuje, OHR upozorava. Svi koji se protive transparentnosti prikupljanja informacija o imovini morat će objasniti zašto je to tako.